srcem. Mislim da će biti i potres u Zagrebu, Splitu, Rijeci i drugim gradovima kad navijači budu skakali. I naravno, posebno se veselimo i povratku. Svi Hrvati su danas, ja mislim, jedinstveni u tome da naravno vjerujemo u povoljan rezultat i ovu zadnju stepenicu da pređemo, iako i sve ovo što su do sad dva tre napravili, stvarno je zaista svi su nas ostavili bez riječi, hvala im do neba. Jeste vi bili do sada? Ne, nisam. Ja sam odlučio i samo na jednu utakmicu. I to je finale? Da. Znao sam o rasporedu da nas finale čeka, po odnosu koji su imali, to se vidjelo utakmicu, takav žar, takav zanos, takav ljubav koji su ukazali po Hrvatskoj, ne može nego dovesti da nemoguće postaje moguće. Mi smo na danu već pobjednici i najbolji i svaka im čast. Dakle, uistinu najveći trenutak koji se mogu dogoditi za našu zemlju, predivan, i drago nam je da smo dio toga. Barem ja i moja djeca da imamo priliku otići i gledati to uživo. Jako sam uzbuđen. Nisam vjerovao, iako sam dugo i idem po utakmicama preko 22-23 godine. Zapravo, kad je Hrvatska naša, nisam nikad bio ovako. Sve čestitke Vatrenima, vjerujemo u njih, vjerujemo u pobjedu i nadam se da ćemo ovu pozitivnu energiju iskoristiti za sve nas, za cijelu Hrvatsku, za ovu državu. Jedan nevjerojatan događaj, možda poslije ostvarenja nezavisnosti Hrvatske i Oluje, oslobađanje hrvatskih okupiranih krajeva, možda ovo treći najveći događaj u našoj povijesti, ako osvojimo svjetsko prvenstvo, ali već sad smo, kažem, sjajno, ovo finale je veličanstven uspjeh. Drago mi je da je hrvatska reprezentacija napravila ovakav rezultat, ovakvu promociju zemlje i pokazala se po ko zna koji put da je uistinu nogomet i općenito sport najbolji ambasador Hrvatske diljem svijeta. Ovo je veliki događaj, mislim da je puno ljudi koji imaju priliku tu biti, imaju tu sreću uopće doći na utakmicu, cijela Hrvatska će biti ponosna i isto Hrvati koji živi u Ivanići su jako, jako ponosni na sve što momci radi. Koji god bili, Hrvatska je pobjednik.